Dobro. Priča o Samsonu, opet smo na sudce. Kao i Otnijel. Priča o Samsonu i Dalili. Se kaže Dalili, mi kažemo ovdje Dalila. U Englezi Delilah. Dobro, ali budući mi smo Englezi, onda ćemo reći Dalila. Većina zna tu priču. Bilo putem filma ili putem Biblije. Ili tako? Ali ako je putem Biblije, onda znamo da ta priča koja je u filmu baš i nema puno veze sa romantikom. Znate, ono, čujete, Samson i Dalila, neka romantična priča i tako, i to je ono prvo. Međutim, što se tiče romantike, i ne baš, jer romantika podrazumijeva dvoje ljudi, jel? Ovdje jesu dvoje, ali Samsonu je zaigralo srce, ali zaigrala je strast. S čime ima da veze ova priča? Naslovio sam temu Samsonov sindrom. Pa ćemo vidjeti o čemu se radi. Ajmo, Suci, 16. poglavlje. Otvorimo, pratit ćemo ne sve o Samsonu, nego ovaj dio vezan za njegov odnos sa Dalilom. Od 4. stiha. Znači, Suci, 16. poglavlje, 4. stih. Čitam. Poslije toga, zamilova on neku ženu iz doline Soreka po imenu Dalilu. Poslije čega? Poslije toga što je bio sa nekom bludnicom prije toga. A prije toga je imao isto neke druge veze. Znamo da je Samson volio Boga. Znamo da mu je Bog dao veliku snagu, tako, nadnaravnu snagu. Ali Samson je volio i bludnice. Volio žene. I to žene Filistejke. Samson nije puno kontao što su mu otac i mater govorili da je bar si mogao nekog iz našega naroda. Znali su otac i majka iz plemena, ako ne iz plemena, onda iz naroda, iz bilo kojeg onda plemena. Čemu vodi takav nesveti savez? On naravno nije to poslušao. Krenuo je svojim putem. I kaže, i došao je na red Dalila. 5. stih. Filistejski knezovi dođoše k njoj i rekoše joj, zavedi ga i doznaj gdje stoji njegova velika snaga, kako bismo ga mogli svladati pa da ga svežemo i učinimo nemoćnim. A dat će ti svaki od nas po 1100 srebrnih šekela. Svaki od nas, ne znam koliko je bilo tu knezova, ali znam da je težina svakoga koji bi joj dao te šekele bila 13 kila. U srebrnim šekelima. Nevjerojatno bogatstvo. Nevjerojatna ponuda koju ona prihvatila. Gdje je tu romantika? U startu, znači, kad su oni sinjali da on s njom, prilaze joj i nude ovo i u startu ona prihvaća. I sve ono, njezin odnos prema njemu je povezan s ovim što je ona dobila i što treba sad iskamčiti od njega, odakle njemu tolika snaga. Jer je on opasan tip kojega treba svladat, učiniti ga nemoćnim. Dakle, Filistejci koriste trenutak, slab trenutak, slabost Božjeg čovjeka, snažnog čovjeka, i žele okrenuti svoj udes, jer znaju koliko čovjek koji ima Božju snagu može učiniti štete njima, neprijateljima izraelskog naroda. 6. stih. Dalila upita Samsona, kaži mi, gdje stoji tvoja velika snaga i čime bi se mogao svezati i svladati?
I sada, Samson se šali. Pogledajte sad njegov odgovor. Samson odgovori da me svežu sa 7 svježih još neosušenih žila od luka. Onemoćao bih i postao kao običan čovjek. I on govori istinu. Ne. On jednostavno nju igra se s njome. Tako. Malo se poigrava s njome. I što se zbiva? Čitamo dalje. 8:9. Filistejski knezovi donesu, znači ona im je rekla, gdje se krije snaga, jer je on njoj to rekao, ona to prenosi ovim filistejskim knezovima i oni donesu Delili 7 svježih još neosušenih žila i ona ga veza njima. Očito on pustio da ga veže. Kod nje u sobi bijaše zasjeda i ona viknu: Samson, eto Filistejaca nate. Znači, režirala je stvar. A on pokida žile kao što se prekine kućina kad se primakne ognju. Znači, bez pol snage, što se kaže. I tako ne doznadoše za tajnu njegove snage. I Samsonu izgleda nije ništa tu sumnjivo. Je samo njoj rekao kako mu snaga može biti kao oduzeta. Ali pogledajte sad moment. Delila se pravi prevarena. Ona ide prema njemu. Ona se pravi da je prevarena, nisi mi rekao pravu istinu. Kaže, prevario si me, 10. stih, i slagao mi. Ali mi sada kaži, čime bi te trebalo vezati? On joj odgovori, pogledajte, nastavlja dalje, on joj odgovori. Da me dobro svežu novim, još neupotrebljenim užetima, onemoćao bih i postao kao običan čovjek. Možete zamisliti, ono je njegov izraz lica, kako se malo i krevelji. I ono, šerecki, što se kaže. Znajući da je njemu snaga sasvim dovoljna za svaki oblik užeta. Tada Delila uze nova užeta, ta neupotrebljena, sveza ga njima, možda on i pustio, jer je bio siguran u svoju snagu. I viknu: Samsone, eto Filistejaca nate. Kod nje u sobi bijaše opet zasjeda, ali on prekine užeta na rukama kao da su konci. Znači, Samson se i dalje igra ili poigrava. Čitamo 12. stih. Tada, i 13. Tada Delila reče Samsonu: varaš me sve jednako i lažeš mi. Kaži mi napokon čime bi te trebalo vezati. On joj odgovori, znači treći put: da otkaš 7 pramenova moje kose na tkalačkom stanu i da zaglaviš klinom, onemoćao bih i postao kao običan čovjek. I sad ona ga uspava i otka 7 pramenova njegove kose na tkalačkom stanu, zabi klin, viknu mu: eto Filistejaca nate, Samsone. On se probudi i istrgne i klin i tkalači stan. I nije otkrila tajnu njegove snage. Samson pušta da se stvari događaju. Pušta Delilu da čini što hoće. On vidi zapravo koju igru igra, ali njemu je ona slatka, on s njom spava. Njemu je to dovoljno. A ovamo će on riješiti probleme druge. I misli da tako može u nedogled. On se igra s njom, a zapravo je sam uhvaćen u igru. On kontrolira stvari, a zapravo samo misli da kontrolira stvari. 15. Delila mu reče: kako možeš reći da me ljubiš, znači ona je govorio lijepe riječi, kad tvoje srce nije sa mnom? Pogledajte kako prilazi lukavo,
ti mene zapravo ne voliš. Možda ću sutra morat otići od tebe jer ti mene ne voliš. Tri put si me već prevario, nisi mi kazao gdje je tvoja velika snaga. Kako mu je svakog dana dodijavala molbama i mučila ga, njemu već dozlo grdi. I otvorio je cijelo svoje srce. I odluči reći gdje je njegova snaga. Ako kažem, vjerojatno mislio, ako kaže, pa šta ima veze, svejedno, moja će snaga ostati. I kaže, nikada britva nije prešla po mojoj glavi, jer sam od majčine utrobe nazire i Božji. Da me obriju, sva bi me snaga ostavila. Onemoćao bih i postao bih kao običan čovjek. Iako je imao svježa iskustva, ona, svježa iskustva s njom, koje su njezine namjere, ona prenosi, ona je prenosila informaciju Filistejcima, jasno, a oni će to iskoristiti da bi njega savladali. Samson ipak otkriva u čemu se krije njegova snaga. Ovo, on je samo mislio da se u kosi njegove krije njegova snaga. I da će imati, ako zatreba, istu snagu i pamet, kao i uvijek. Tu se prevario. 18. stih. Delila tam shvati da je otvorio cijelo svoje srce, pozva filistejske knezove i reče im, dođite sada, jer mi je otvorio cijelo svoje srce. I filistejski knezovi dođoše k njoj i donesoše sa sobom novac. Uspavavši Samsona na svojim koljenima, ona dozva čovjeka, te mu obrija s glave 7 pramenova kose. Tako on počne slabiti i ostavi ga snaga. Dalila je uspavala Samsona gdje? Na svojim koljenima. I onda kaže ovdje, tako počne on slabiti i ostavi ga snaga. Pitanje glasi, kako ga je ostavila snaga? Je li ga ostavila snaga time što su ga ošišali ili nešto drugo? Vratimo se. Samson je ušao u vezu, u relaciju sa Filistejkom, jednom, drugom, trećom. Znači, to je potrajalo. Pritom je uvijek imao istu snagu, je li tako? Znači, živio je kako je htio, kao Bog je, ali je živio u jednom segmentu onako kako je on htio. Snaga ga nije napuštala, sve je u redu, je li tako? Zašto bi šta mijenjao? Znači, on je, dok je bio sa tim Filistejkama, on je koristio Božji dar, snagu, ali je iz veze u vezu zapravo u stvarnosti ostavljao, možda toga nije niti bio svjestan, ali u stvarnosti ostavljao svoga darovatelja, snage, svoga stvoritelja, svoga Boga. I onda je Bog odlučio te večeri kazati Samsonu, sad je dosta. Prešao si granicu, uzimam ti snagu. Doslovno preko noći. Kao što bi Bog, pisano na više mjesta, pustio duh obamrlosti na neprijatelje Izraelove, čak bih uspavao, dao bi im dubok san. Tako, na jednom mjestu kaže, mislim Izaiji, da je on, Jahve, onaj koji daje duh obamrlosti. A vidimo da se to odnosi na izraelski Boži narod kada prijeđe neku granicu. Znači, Bog kaže ovako.
Znači, on je strpljiv sa Samsonom, vidimo da je beskreno dobar, beskreno strpljiv, a onda je Samson počeo podrazumijevati. Počeo je gubiti svoj odnos s Bogom, a onda je morao doći nešto žešće. I čitamo što je to došlo. Kad ona povika, Samsone, eto Filistejaca nate, on se probudi, pomisli, izvući ću se kao i uvijek i oslobodit ću se. Ništa se strašno neće dosjeti, da pače, izići ću kao pobjednik. Ali nije znao da se Jahve od njega okrenuo. To je poanta. I Bog to može kad god hoće spustiti snagu, može uzeti snagu. I ono što čovjek često čini, računa Bog je dobar, Bog je i što jest, ali podrazumijeva njegovo strpljenje. Samson je bio uspavan na Delilinim koljenima. Otišao je predaleko. Njegov odnos prema Bogu dugo je išao stranputicom. Nije bilo posljedica. Njegov odnos prema svjetovnom užitku tako je postao sve veći, jer je naravno predanje svjetovnom užitku uvijek traži još i još, uvijek ništa fali. Jer samo on, Bog, može dati ono pravo zadovoljstvo da čovjek može stati. Dakle, taj njegov odnos prema svjetovnom užitku, sad možemo razmišljati o stvarima koje same po sebi nisu loše, same po sebi nisu loše ili nisu grijeh, ali kad uzmu primat, a podrazumijeva se odnos s Bogom, kao on je, ja njega neću nikad ostaviti, to čovjek samo misli kao što je Samson mislio. Nikad ne znaš ili Bog može pripustiti i kazati stop. I pripustiti ova događanja koja su njega. Filistejci ga uhvatiše, 21. stih, iskopaše mu oči i odvedoše ga u Gazu, okovaše ga dvostrukim jedanim lancima te je okretao mlin u tamnici. Dakle, pričamo o tome kako je Samson s vremenom bio omamljen. Naravno, pričamo o tome kako kršćanin i onaj koji drži do Boga s vremenom polako, ali sigurno može biti omamljen. Neći. Dok konačno ne bude uspavan na Delilinim koljenima. U prenesenom značenju to može biti nešto drugo. Delila, hebrejska riječ, prijevod, znači nježna, zavodljiva, ali u svom korijenu ima jednu još riječ, malaksati. Samson, šemeš, shemeš, znači sunce. Znači, zavodljiva Delila, zavodljivost ovoga svijeta, prekrije, potamni sunce, tako? I kaže u 4. stihu ovoga 16. poglavlja da je našao Delilu, ženu iz doline Soreka. Možete provjeriti, ja? Iz doline Soreka. Hebrejski Sorek znači praznina i još znači nešto, besplodno drvo. Znači, zavodljivost uvijek dolazi iz doline praznine i rodi besplodnošću, ispraznost. Ispraznost svjetovnoga u usporedbi sa Božjim duhovnim trajnim. Samson je zavolio Sorek. Volio je Boga, ali volio je i Sorek. To nije moglo ići u nedogled. Zavolio je zapravo ubiti prazninu. Imao je samo osjećaj da mu je dobro, da ima više. Zavolio je besplodno drvo. Bio je omamljivan, dok nije Bog rekao stop. Možemo reći da je Samson bio sve više hipnotiziran. Grčka riječ
hipnosis, znači spavanje, ali ne pravo spavanje. Znači više jedno stanje posebno. Kažu da je hipnoza jedna od definicija, otprilike, metoda manipulacije sugestijom i uspostavljanje selektivnog mišljenja i osjećanja. Vidite što to znači. Kažu tako da postoje različiti stupnjevi hipnotiziranosti. Pa se navodi lagano stanje transa, isto postupnost u omamljivanju. Lagano stanje transa, onda osjećaj opuštenosti, onda imate dalje, kaže otupljivanje, otupljivanje, zaboravljanje, isključivanje suvišnih informacija, nebitnih sadržaja, osim onog kojeg hipnotizer, želi dati. To je zanimljivo. Znači, u tom takvom stanju čovjek koji se predaje, koji biva sve više omamljen, on je otvoren za primanje onog sadržaja kojeg određeni hipnotizer želi staviti u um pacijenta. Ta hipnotiziranost ima isto i duboki stadij letargije, prevedeno opuštenost. Letargija je jedna ono, baš ono opuštenost. Onda ima elemente amnezije, da čovjek jednostavno ne misli što će biti sutra. Ne misli na posljedice svog. Jednostavno ne misli, jednostavno anesteziran. I onda čovjek doživljava samo one stvarnosti ili onu stvarnost koja mu je ugodna ili koja mu se ponudi, nameće. A za hipnotizera se može reći da je to osoba koja svojim stručnim metodama dovodi pacijente u takvo omamljeno stanje pri kojem ih može dovesti da ono što im sugerira oni prihvaćaju da je dobro za njih, poželjno i tako. I sad, ako hipnotizer, ja mislim da vi već znate na što aludiram, ako hipnotizer ima dovoljno stručnih i tehnoloških metoda, on može efikasno djelovati na pojedinca, može na grupu ljudi, na narode, na cijeli svijet. To u globalnom smislu, jer postoji jedna vrsta hipnoze i hipnotiziranosti i znamo koji duh iza toga stoji. Ali neću dugo o tome. U početku čovjekova pažnja je bila fokusirana na Boga i na njegove zapovjedi. I oni su tu imali sve. Imali su mir, imali su sigurnost, imali su ispunjenost itd. Međutim, tada hipnotizer dolazi, Satana, zmija, i zavodljivo odvlači pažnju Adamu i Evi s onog što je Bog rekao i on relativizira Božju riječ. On je stavlja sa strane. On fokusira njihovu pažnju na misao, osjećaj da ako probaju to što im je sad pred očima, što je poželjno, da će im biti ne samo dobro, nego da će im biti još bolje. Je tako? Znači, to je selektivno fokusirano. To znači da se oni fokusiraju samo na ono što im se nudi, što im se kaže i što im se stalno ponavlja i oni počnu to misliti. I oni su onda uzeli. Oni su stavili u tom trenutku ono što Bog kaže sa strane, zapravo su dobili amneziju svojom nevjerom, jel? I oni su anestezirani za Božju riječ. I sami su odgovorni za to. I znamo posljedice i dan danas. Hipnotizeru je bilo i onda i danas stalo odvojiti čovjeka od Boga. Prvo, da čovjek nikad ne dođe Bogu, a drugo, ako je već došao Bogu, ako se obratio njemu, da bude šta više omamljen i neupotrebljiv. Drago braćo, sestre, prijatelji, to se trenutno događa svugdje po svijetu, da je vrlo aktivan taj hipnotizer i na razne načine. Ne mislim sad na ova globalna zbivanja, samo na to, o tome sam pričao prethodnim mjeseci. Nego vrlo osobno
na Dalilinim koljenima. Što to znači? Je li smo se negdje uspavali omamljeni na nekim Dalilinim koljenima? Sa stvarima koje same po sebi možda nisu loše, nisu grijeh, možda jesu. Bog zna, ti znaš. Što odvlači čovjeka od posvećenosti svome Gospodinu. Znači, fokus moj skrenut s ljepote Božje na neke druge ljepote, ugode, koje će mu biti radost ili zamjena. Dakle, i danas vrlo suptilno, vrlo elegantno djeluje na ljude da ih uspava i baci na neka koljena. Vjernicima skreće pažnju s njihovog Gospodina na način da sve manje borave u njegovoj blizini. Evo, tu bi mogao stati, na primjer. Da sve manje borave u njegovoj blizini, jedan na jedan. I to se možda nije dogodilo preko noći, u nečim slučaju. Samim time, već si na koljenima nečeg drugog. Samo što time što nisi uza skute Gospodinove, postojano sve više, već je nezgoda. Možda smo uhvaćeni u nečemu. Jedno vrijeme ide dobro, kao Samsonu, ništa se loše ne događa. Dapače, Biblija govori kad čovjek tako ode, na svoju ruku, da čovjek može doživjeti i uspjeh u onome što je htio. Međutim, to ide do nekog trenutka. Koliki su gubici, ovaj izgubio oči, izgubio je poslije život, vidjet ćemo da je ipak jedan krik na kraju pokrenuo Boga i vratio mu snagu, ali platio životom. Izreke 19.15. Lijenost navlači čovjeku dubok san, duboku omamljenost, posebno duhovna lijenost, pa nema veze, pa neš ti. I kaže dalje u nastavku stiha, i nemarna duša gladuje, to je isti stih. Samim time, Bog kaže da je to nemarna duša i onda gladuje. Gladuje iznutra. I naravno da ako se ne vrati svome izvoru, ako ne ide di treba, da će ima potrebu ići na neka koljena. Pa će i biti bačen na koljena. Kogod. Znači, Bog je taj koji Bog u određenom momentu kaže dobro, kad je tako, ja uzimam snagu, volju, ideju, riječi, prave riječi, jel, gdje ti trebaju, htio bi, a ne moš, tek tako. Bog kaže, dobre stvari ja mogu narušiti, koje ti smatraš dobre, ja ih rušim. U Izaiji u 29.10 kaže da Jahve izlio na njih duh obamrlosti. Ta riječ znači ruši, napušta, uzima. Hebrejska riječ tardemah. Obrnut pojam od duha obamrlosti je duh budnosti, ili tako, slažete? Duh budnosti. Otnijel je završio svoje svjedočanstvo neslučajno, ne znajući. Jeli, čitao iz 1. Petrova 5. poglavlje i da vam dade duha trijeznosti, duha budnosti. Najjednostavnije kad sam razmišljao kako bi opisao duh budnosti, da ne koristim sad x stihova,
bi se moglo reći ovako, što podrazumijeva duh budnosti? Znači, možeš sebi postaviti pitanje, jesam li budan? Znači, nešto misliš. Nije bitno što je sam sam mislio, bitno je ono što se događalo u stvarnosti. Znači, duh budnosti podrazumijeva prvo usmjerenost na Isusa. Kad se probudiš, kad reagiraš, kad ideš, dok razgovaraš, dok čuješ žalosnu vijest, reagiraš, fokusiraš se na njega, puno drugačije, puno bolje. Fokusiraš se, znači, jesam li ta? Znači, ako tu nije, nego je ono klimavo, isfekle malije, tu već sasvim dovoljno za uzbunu. Druga stvar, duh budnosti podrazumijeva usmjerenost na riječ. Da kopam, da tražim, da nije. Upravo zato je sam sam stradao, jer mislio da ja imam i dalje snagu, ja dalje sve znam, je tako je. Mogu preskočiti jedno i drugo i treće i tako mic po mic, skuhana žaba. Znači, budnost, usmjerenost na riječ. Onda usmjerenost kad razmišljaš planovi, kako to ima veze sa nebom, kako ima veze sa neprolaznošću, kako ima veze ima sa trajnim Božjim vrijednostima. Ili to samo ja želim napraviti to i to, to je dobro. Četvrta stvar, usmjerenost na svetost. To je neizostavan dio budnosti. Povrh svega pazi na svoje srce. Kako misliš? Šta me obuhvaća? Je li neka obamrlost? Gorčina i tako dalje. Isto, duh budnosti svakako podrazumijeva služenje. Služenje. Da mogu poslužiti sa onim što mi je Bog dao. Peta stvar, šesta stvar. Usmjerenost na svjedočanstvo. Kako može ono zbog čega smo i ostali najviše da je ukradeno? Ne može biti ukradeno. Dijete do Božjemu. Tomu srce mu gori, napet je, pozitivno je napet, ugodno napet da posvjedoči. I ovo stavio sam sedmo, usmjerenost na slavu Božju, kako da se Bog proslavi. Ja mislim da su ove stvari nekako, možda je drugačije moglo biti to posloženo, ali to mi je došlo, evo kad sam razmišljao, Bože, šta bi to onda ovih sedam stvari. Ima sigurno i više, ali možemo razmisliti o tome. Već sad možemo znati prema odgovoru koji smo u sebi dali pred Bogom, možemo znati što će biti u nekom sutrašnjem danu s nama. Samson je bio zatvoren, iskopali su mu oči, ali je na kraju zavadio i Bog je milostiv. I to je dobra vijest. Ali pitanje je, sigurno je Bog imao, to nije bio savršeni plan. Savršeni plan je bio da se odupre napasti, jel tako? Da ne bude omamljen. Onda bi mi čitali o Samsonu nešto drugo, ali evo to je. Mi vidimo uvijek dobrog Boga, strpljivog Boga, ali Bog nije onaj koji se da izrugivati. I on čini dobro Samsonu da zavapi na koncu. I onda mu daje snagu, ruši stupove i neprijatelji Izraelovi stradaju u velikom broju. Iskreni vapaj mijenja i kako je dobro zavati Bogu dok se ništa ne ruši. Ali možeš, jer si dijete Bože, vidjeti da se hoće ako mu se ne vratiš, ako se ne zatvori pukotina. Na križu je sve plaćeno i iznova se podsjećamo, plaćeno je za sve naše zaborave, za naše omamljenosti, za približavanje raznim koljenima gdje bivamo omamljeni. I Isus kaže, dođi k meni. Vi koji ste umorni, opterećeni, vi koji ste potpuno rasterećeni, vi imate još veći problem. Jer vi nemate takvu potrebu. Ali Bog zove i one koji su opušteni, prevedeno letargični, za duhovno, da dođu k njemu, da budu energični, po Božju. Duh se bori protiv tijela, tijelo se bori
protiv duha. Hranimo ono što podiže duh, ono što ni moljac, ni rđa ne može uništiti, što će ostati. I pruža nam se beskrajno blago u ovoj riječi, u zajedništvu, u služenju, u gospodinu našemu Isusu Kristu. On je pobjednik i daje onima koji ga iskreno traže ili koji mu se iskreno vraćaju. Treba nam sve više u njega uranjati kako vrijeme ide. Nek nam Bog bude milostiv da kažemo ne Soreku, dolini besplodnosti, da kažemo da njegovoj dolini zelenim poljanama gdje je uvijek dobra hrana. I onda kad je mrak i onda kad sve zavodljivosti ovoga svijeta čine svoje. Ali Bog koji jest čini isto svoje i čuva svoje koji ga ljube. Amen.